interdisciplinarne suradnje koja su zapravo urodili oblikovanjem dviju novih historijskih subdisciplina. Riječ je najprije o historiji emocija, odnosno neurohistoriji. Historija emocija se negdje počinje razvijati početkom 21. stoljeća. Najpoznatije ime, dakle najpoznatiji istraživač koji je pokušao artikulirati neke temeljne teorijske i metodološke pretpostavke historije emocije, William Reddy, čija je knjiga The Navigation of Feeling, dakle, jedan pokušaj interdisciplinarnog povezivanja neuroznanosti, socijalne psihologije i kulturalne teorije. Njegova teorija emotiva se vezuje eksplicitno s teoriju performativa, odnosno teoriju govornog čina, koja je jedno od temeljnih polazišta kulturalne teorije od 60. godina na ovamo, odnosno on se u svome konceptu emocionalnog režima direktno referira na Foucault režim istine, pritom koristeći spoznaje, dakle istraživačke rezultate svih ovih nabrojanih znanosti, i moram reći da je konačni rezultat vrlo poticajan i interesantan. Neurohistorija je još mlađa. Daniel Smile je 2008. godine objavio knjigu koja je podigla veliku prašinu u historijskoj znanosti, On Deep History and the Brain. On pokušava krenuti korak dalje i na neki način interdisciplinarno križati historiju, arheologiju, antropologiju, molekularnu biologiju i konačno neuroznanost, baveći se utjecajem hormona i neurotransmitera na socijalne prakse, odnosno ljudska kulturna ponašanja, koja su tvrdi on, zato se čitava disciplina zove neurohistorija, povijesno uvjetovana i povijesno varijabilna. On se recimo bavio u jednom svome istraživanju psihoaktivnim sredstvima, dakle opijatima, alkoholom i duhanom, koji utječu na, dakle, pojedinca, na živčani sustav čovjeka na razini sinapsi, i istodobno, i to njega, dakle, kao ipak historičara zanima, polučuju stvarne kulturne i političke učinke. Dakle, primjerice, istraživao konzumaciju opijuma u Kini u 19. stoljeću u razdobljima gladi, bavio se recimo manijom čitanja, konzumacijom kave i alkohola kao posljedicom geografskih otkrića itd. I tu je, čini mi se, otvorio nova područja istraživanja i na neki način svima nama postavio zanimljivo pitanje da li je i koliko je moguće, dakle, kombinirati istraživačke rezultate i konceptualizirati zapravo nove istraživačka pitanja povezujući tradicionalno društveno-humanističke znanosti i prirodne znanosti, posebice neuroznanost. Neuroznanstvenici su naravno prema tome skeptični kao i većina historičara, ali činjenica je da su unazad par godina veliki dio konferencija koje se održavaju po Europi i Sjedinjenim Američkim Državama bavi upravo ovim dvijema domenama, dakle historijom emocija, odnosno neurohistorijom, koje, čini mi se, otvaraju nove mogućnosti za našu historijsku znanost, dakle mogli bismo reći u ovoj drugoj dekadi 21. stoljeća, i postavljaju nam pitanja ne samo o granicama vlastite discipline, nego i pitanja o granicama naše vlastite individualnosti. Hvala. U Hrvatskom institutu za povijest i glavna urednica časopisa Povijesni prilozi.
upisala je godinu 1989 povijesti etnologiju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje je diplomirala 1996. na odsjeku za povijest. U studenom 2002. obranila je doktorsku disertaciju na odsjeku za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu pod naslovom Društvena uvjetovanost razvoja gradskih prostora Trogir 1550. do 1450. Na Hrvatskom institutu za povijest radi od 1997. a od 2007. voditeljica je projekta Grad Hrvatskog srednjovjekovlja, društvene strukture, topografija, urbani život, te suradnica na projektu Hrvatski istočno i jadranski prostor i Mletačka republika u ranom novom vijeku. Također predaje na Hrvatskim studijima sveučilišta u Zagrebu na kolegijima vezanim uz Hrvatsku srednjovjekovnu povijest i urbanu povijest. Područje istraživanja nje upravo ta srednjovjekovna urbana povijest na području istočne obale Jadrana i socijalna topografija gradova, razvoj institucija i sl. Lijepo za moju kolegicu Dunjovski da reći svoje znanje. Lijepo, sve vas lijepo pozdravljam, a osim to se zahvaljujem organizacijskom odboru koji je omogućio komisiju. Ja ću ovom prilikom govoriti o istraživanju povijesti gradova, odnosno tzv. Kulturnoj povijesti, kao jednom specifičnom polju povijesnog istraživanja koje u posljednjim desetljećima u europskoj historiografiji postalo jedno od dinamičnijih i produktivnijih sa ciljem analize različitih tema i pitanja vezanih uz povijest grada. U znanstvenoj zajednici urbana povijest ipak se još razvija u samostalnom istraživačko područje, pokušavajući razviti svoj metodološki pristup, ali i dokazati svoj integritet i identitet. Pristup povijesti gradova, odnosno koncept istraživanja urbane povijesti se značajno mijenjao. Tradicija same urbane historiografije je naravno vrlo duga, od antike do 20. stoljeća, ne samo da je generalno bila fokusirana na iskustvo jednog grada, već je to bio jedan od njenih ciljeva, dakle pojačati osjećaj identiteta lokalnog ponosa i širiti političke norme i poruke. Da bi sa ubrzanim procesom urbanizacije krajem 19. početkom 20. stoljeća došlo do većeg interesa za grad kao predmet povijesnog i društvenog istraživanja. Studije s pozitivističkim pristupom, kao na primjer Milo Towns, poznata Lilija Pirena, značajno su utjecale na pisanje povijesti gradova u 20. stoljeću, ali je taj fokus istraživanja bio relativno uzak, dakle kao pokretači urbanog razvoja, prvenstveno su analizirani društveni i ekonomski čimbenici. Tipološki pristup studiranja gradova i urbanih sustava nakon Drugog svjetskog rata znači jedan važan korak istraživanja koje je prevladavao interes pojedinačnog grada. Naravno, tu bi se moglo kvalificirati zapravo mnogi pravci koji su išli u tom smjeru. Tadašnja isto mreža istraživača koja se bavila povijesnim razvojem gradova uključivala je ponajviše društvene povjesničare koji nisu imali nikakvu formalnu organizacijsku strukturu. Negdje 50-ih zapravo dolazi do međunarodne institucionalizacije urbanog povijesnog istraživanja, primjerice 55. je osnovana i danas vrlo aktivna komisija za povijest gradova, koja djeluje kao jedna međunarodna platforma za diskusije istraživanja. Dakle, sa ciljem već onda postavljenim definirati te zajedničke kriterije na koji bi olakšali komparativni pristup urbane povijesti u prostoru i vremenu. U komparaciji ćemo da počuti možda više u jednom od okruglih stolova ovih dana. To usmjerenje prema općim interesima, ne pojedinačnom iskustvu, odrazilo se i da je istraživanje povijesti grada postao predmet interesa društvenih znanosti u 60-ima, dakle prihvaćaju se metodologije tada dominantnih društvenih disciplina, osobito u urbanoj povijesti gradova, tada sociologije, ekonomije i geografije, što je zapravo stavlja još uvijek relativno nedavno posljedatnu rekonstrukciju gradova, stvorilo mostove između povijesnog i suvremenog grada, što se na neki način do danas u toj urbanoj povijesti insistira na tom jednom kontinuitetu. Također, naravno, projekt je bogat izvorom podataka, ohrabrio je opći razvoj kompjuterske
metodologija, odnosno mogućnost baratanja velikim brojem podataka i njihovom sistematizaciji. Krajem 60-ih se kristalizira taj termin urbane povijesti, jer je specifično polje, odnosno subdiscipline istraživanja, što je također bilo shvalo sa moćim historiografskim trendom i propagiranje posebnih polja interesa i posebnih znanja koji se pojavio bi i oralno povijest ženske koje se podale. Urbana povijest zapravo, može se reći, nastaje u Evropi kao pravac 46. to na Univerzitetu Leicester u Velikoj Britaniji, postoje kao dio sa fenomena, odnosno profesor Ted Regnorski povijest Jim Hughes je organizirao jednu urban history group, vrlo zapravo utjecajnu, koja je počela zapravo definirati taj jedan posebno polje istraživanja, dakle specifične mogućnosti za komparativno istraživanje. Odnosno, cilj je bio pojasniti ove i metode urbane povijesti kao posebnog polja interesa. Danas je također taj urban history, Center for Urban History, jedan od najpoznatijih europskih centara u Europi. U SAD-u se u isto vrijeme, još 49. Također je snimala takozvana nova urbana povijest, kao također grana društvene povijesti koja se sticao komparativni pristup, fokusira na procese organizacije, organizacije socijalne mobilnosti, s time da je više bio fokusiran dakle, na američki gradova 20. stoljeća, dakle modernim gradom. Sa slavljenjem dominacije društvene znanosti i jačanjem kulturne povijesti kroz modernizam, dakle, ti pristupi koncepcije preuzeti iz, pogotovo iz antropologije, lingvistike, književne teorije, su se dosta odrazili na urbane povijesti. Naime, tada, do tada dosta zapravo prisutne kvantitativne metode su bile realizirane da depersonalizirane gradove, pretvarajući ih u abstraktne entitete, seriju, mapu, tako dalje. Zapravo iskustvo i identitet postaju kategorije analize i počinju se sve više stavljati naglasak na istraživanje, ako se do tada nisu mogli istražiti na temelju kvantitativnih izvora, odnosno naglasak se stavlja na temu kao što su svakodnevnice u gradu, gradske mentalitete, odnosno više urbana kultura, nego sam gradski prostor. 90. kopa je vlazio jačena veze s prostorom osobito preko utjeca urbane povijesne geografije. Danas zapravo promoviranje i oblikovanje urbane povijesti kao zasebno inovativno predmeta istraživanja preuzela je ponajviše jedan uz spomenutu komisiju za povijest gradova, međunarodna European Association for Urban History, koja je poznata mnogima koji se bave gradom kao udruga koja organizira svake dvije godine posjet International Conference for History. Kao jedan najvažniji multidisciplinarni forum za povjesničare sociologe, geografe, antropologe, povjesničare umjetnosti, povjesničare arhitekture, ekonomiste, planere i sve koje radi na različitim aspektima urbane povijesti. Dakle, tu se radi o jako velikom broju disciplina. Također i o medici s više udruženja. Ono što je sigurno da danas uz prevladavanje što se nikada spomenuli, znači kada se tiču i kvantitativni i kvalitativni pristupi i istraživanja, što se tiče urbane povijesti i povezanosti između gradskog prostora, gradskog društva i kompleksa, postoje dakle, u samoj dakle, definiciji te udruge dvije ključne riječi koje se dobro s vama provlače, to su komparacija i multidisciplinarnost. Komparacija